10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Srpnja 2013. godine Hrvatska je postala punopravna članica Europske unije. Dugi mukotrpan put pregovora do trenutka pristupanja poznat je kako političarima, tako i građanima koji su se u velikom broju na referendumu izjasnili za ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Dobar vam dan i dobrodošli u posebnu emisiju Radio Broda povodom 10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Danas analiziramo koja su to postignuća Hrvatske u proteklih 10 godina. Jesmo li dodatno učvrstili europske vrijednosti? Koliko smo se razvili uz pomoć europskih sredstava i jesmo li gospodarski konkurentniji? Koliko su nam pomogle Schengenom otvorene granice s neograničenim prolaskom ljudi i dobara? Jesmo li lakše prebrodili kao članica Europske unije pandemiju COVID-19? I jesmo li iskoristili priliku za digitalizacijom javne uprave i sudstva? Na ova i druga pitanja danas odgovaraju hrvatske zastupnice u Europskom parlamentu. Sunčana Glavak, hrvatska novinarka, nekadašnja saborska zastupnica HDZ-a, glasnogovornica Vlade Republike Hrvatske, a sada zastupnica u Europskom parlamentu. Romana Jerković, hrvatska političarka, zastupnica u Europskom parlamentu i sveučilišna profesorica na Medicinskom fakultetu Sveučilišta u Rijeci. Članica SDP-a, nekadašnja zastupnica u Hrvatskom saboru i zamjenica gradonačelnika Rijeke. Andreja Čović, zamjenica voditelja predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj i na početku emisije ispred Europskog doma Slavonski Brod, koji aktivno sudjeluje u promicanju europskih vrijednosti kroz projekte već 25 godina, govori nam izvršna predsjednica Europskog doma Slavonski Brod, Božica Sedlić. Osnovan on je prije 25 godina, u rujnu ove godine slavimo tu obljetnicu. Kako smo se osnovali? Sa ciljem promoviranja svjetskih i europskih integracijskih procesa. Naravno da nam je u to vrijeme vrlo važna bila kulturna, politička i gospodarska integracija Hrvatske i njezinih građana u Europsku uniju. Uz to, htjeli smo promicati i razvijati shvaćanje u javnosti o važnosti europske međuzavisnosti i suradnje, o važnosti zaštite ljudskih prava, o važnosti očuvanja okoliša kako prirodnog, tako i kulturnog. Božica Sedlić nam u razgovoru otkriva i kako je to izgledalo prije 25 godina na samim počecima. U samom početku surađivali smo samo sa pojedinim organizacijama. Nije bilo nekakvih velikih fondova koje bi Europska unija dodjeljivala Hrvatskoj, niti njezinim institucijama i organizacijama civilnog društva. To su bili programi CARDS i IPA i koristili smo jednu međunarodnu mrežu europskih klubova koje je osnovalo Ministarstvo za obrazovanje Portugalskoj, ministarstvo u pitanju, koje je željelo proširiti mrežu europskih klubova koje djeluju pri osnovnim i srednjim školama sa promocijom Europe, njezinih institucija i njezinih vrijednosti. Koja su to najvažnija postignuća Hrvatske tijekom proteklog desetljeća od kad je Hrvatska član europske obitelji? Hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Sunčana Glavak kaže. Hvala vam lijepa na interesu za ovu temu. Zapravo, europsko desetljeće Hrvatske prilika je da podvučemo crtu i izbrojimo postignuća. Zahvaljujući prije svega predanom radu Vlade Republike Hrvatske i premijera Plenkovića, Hrvatska je dospjela u samu jezgru europskih integracija i to je ono što nas je dočekalo 1.1. ove godine. Dakle, nijedna zemlja nije istovremeno ušla u Schengen i europodručje. U 10 godina članstva u Europskoj uniji ostvarili smo i više od 10,7 milijardi eura neto dobiti za Hrvatsku. Mislim da je to brojka koju moramo ponoviti. Jednako tako stvorili smo i spone solidarnosti i zajedništva i čuvali europske vrijednosti. Jasno, oduvijek smo ih i baštinili. Ova 10. obljetnica mora nam biti i poticaj na neki način za daljnji napredak i razvoj naše zemlje. Hrvatska je ostvarila gospodarski napredak, smanjili smo stopu nezaposlenosti, pristup jedinstvenom tržištu kroz članstvo u Europskoj uniji. I ono što je najbitnije, aktivno sudjelujemo u procesima regionalne suradnje, jačanju prava i vrijednosti i promičemo stabilnost i demokraciju. Hrvatska naravno nastavlja raditi na daljnjem napretku u suradnji s ostalim članicama Europske unije.
Andreja Čović, zamjenica voditelja predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj, smatra kako je najvažnije postignuće Hrvatske tijekom proteklog desetljeća bilo upravo na početku ove godine. Tijekom proteklog desetljeća, u zadnjih 10 godina, Hrvatska je postala samouvjeren i aktivan član europske obitelji, duboko integrirana u sve europske procese. Možda je najveći, najsnažniji signal kojeg smo u posljednje vrijeme primili stigao zapravo 1. siječnja 2023. ove godine, dakle kad smo istodobno uveli euro i postali dio šengenskog područja, što je doista veliko postignuće i to nas izdvaja u odnosu na veći dio, velik dio ostalih država Europske unije. Po tome smo doista posebni i to pokazuje da smo nastavili aktivno s procesom integracije koji je započet još tamo i prije samoga članstva kroz predpristupne pregovore. Nakon glazbene stanke u ovoj posebnoj emisiji Radio Broda povodom 10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji razgovaramo s našim sugovornicama o tome po čemu se vidi da je Hrvatska aktivan član europske obitelji i saznajemo kako ocjenjuju doprinos hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu. Deset godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Dobrodošli nazad u posebnu emisiju Radio Broda povodom velike obljetnice 10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji, koju obilježavamo upravo danas. Po čemu se vidi da je Hrvatska aktivan član europske obitelji i koliki je doprinos hrvatskih zastupnika u Briselu, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Sunčana Glavak kaže. Hrvatska se vidi kao aktivan član naravno europske obitelji kroz svoje sudjelovanje u različitim aspektima europskih politika i procesa.
Mi zapravo kao izabrani zastupnici imamo svoju ulogu u predstavljanju i zaštiti interesa Republike Hrvatske i sudjelovanju u donošenju ključnih odluka. Naš doprinos zapravo je relevantan i bitan je u onoj poveznici Europski parlament, nacionalni parlamenti i Vlada Republike Hrvatske. Najvažniji doprinos, rekao bih, da se može vidjeti u područjima kao što su gospodarski razvoj, zaštita okoliša, politika proširenja i zaštita potrošača. Naravno da u svemu onome u čemu možemo zastupati i moramo zastupati hrvatske interese, uvijek smo glasni i aktivni. Moramo reći jednako tako da je i naše članstvo u Europskoj uniji zapravo, kao što se to voli reći, otvorilo ono mjesto za stolom, a moramo se vratiti unatrag 10 godina. Dakle, imali smo vrlo teške pregovore, put Hrvatske u Europsku uniju nije bio nimalo jednostavan. Dok su zemlje započinjale svoje pregovore i koristile onu institucionalnu podršku, moramo znati da je Hrvatska bila izložena velikosrpskoj agresiji i da smo 2013. godine zapravo sami pristupili Europskoj uniji. Sve ostale zemlje ostale su iza nas. Ono što mi kao zastupnici ćemo i dalje činiti, zastupnici iz Hrvatske demokratske zajednice, štititi nacionalne interese i biti uvijek ovdje za građane Republike Hrvatske i za našu zemlju. Dug je i mukotrpan put Hrvatska prošla do konačnog pristupanja Europskoj uniji prije 10 godina. Prisjeća se tog perioda i izvršna predsjednica Europskog doma Slavonski Brod, Božica Sedlić. U to vrijeme smo pokrenuli jedan vrlo važan projekt na kojem je i Radio Brod bio jedan od partnera. Projekt se zvao se Cross Start. Dakle, u jednom velikom konzorciju od 3 televizijske kuće, 4 radijske kuće, jedne županije, u pitanju je bila Vukovarsko-srijemska županija, sa jednim informacijskim centrom iz Virovitice, mi smo uspjeli odraditi jedan vrlo vrijedan program, jedan vrijedan projekt na području cijele Hrvatske, gdje smo građane htjeli informirati koliko je uistinu važno da Hrvatska pristupi Europskoj uniji i da participira u toj vrijednosti, u toj jednoj europskoj zajednici. Naglasili smo koji su to benefiti, koji su izazovi, problemi eventualni s kojima se možemo u tom procesu suočiti. Cross Start kao projekt senzibiliziranja javnosti za ulazak Hrvatske u Europsku uniju imao je za cilj bolje razumijevanje javnosti oko funkcioniranja Europske unije i svih prednosti koje su nam sa članstvom otvarale. U arhivi Radio Broda brojne su snimke EU mozaike emisija kojih se vjerujemo sjećate, a 20-minutni program prepun informacija uvijek smo započinjali prepoznatljivom špicom. Projekt Europskog doma Slavonski Brod i delegacije Europske unije. Cross Start. EU mozaik. Suradnja Europskog doma Slavonski Brod i Radio Broda na projektu Cross Start zajedno s medijskim kućama iz drugih županija postigla je efekt boljeg razumijevanja građanstva za europske vrijednosti i prilike za rast i razvoj našeg društva uoči referenduma u kojem je velikim brojem glasova za ishod bio ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Na koji je način članstvo u Europskoj uniji dodatno učvrstilo hrvatsku predanost europskim vrijednostima demokracije, slobode i solidarnosti, saznajte u nastavku razgovora s našim današnjim gošćama nakon glazbene stanke. Ostanite uz Radio Brod. Insieme, unite, unite, unite. Io e te sotto lo stesso sogno, insieme. Unite, unite, you rock. Thank you.
bandiere. Io e te sotto lo stesso cielo, insieme. Deset godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Dobrodošli nazad u ovu posebnu emisiju Radio Broda u kojoj analiziramo 10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Na koji je način članstvo u Europskoj uniji dodatno učvrstilo hrvatsku predanost europskim vrijednostima demokracije, slobode i solidarnosti, Romana Jerković, hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu, odgovara. Ne znam koliko je članstvo u Europskoj uniji Hrvatskoj izravno donijelo više demokracije, više slobode i solidarnosti, ali uvjerena sam da je, obzirom na stupanje razvoja našeg društva, članstvo u Uniji za Hrvatsku spas. Jer htjeli to ili ne, ipak se moramo povinovati barem nekim europskim vrijednostima i standardima. Rekla bih da u slobodama hrvatsko društvo stagnira, pa čak i pada, ali taj bi pad bio znatno veći da nismo članica Europske unije. Mediji su, na primjer, i dalje pod ili izravnom kontrolom stranke na vlasti, ili pod neposrednim pritiskom vlasti kojoj pomažu i domaći i strani tajkuni. Pa niti u jednoj zemlji Europske unije nema više tužbi protiv novinara od strane moćnika kao u Hrvatskoj. Dakle, Hrvatska je putem izvršne vlasti retorički vrlo predana europskim vrijednostima demokracije, ali u praksi se nastavlja balkanska politika partitokratske demokracije u kojoj premijer određuje što jest, a što nije tema. O čemu se smije pisati i govoriti, a o čemu ne.
I čuvena je njegova rečenica: ja mogu što god hoću. E, upravo ta rečenica je slika i prilika stanja demokracije u Hrvatskoj. I to je nešto što nas treba itekako zabrinuti. Naravno, pretpostavka demokracije i slobode jest funkcioniranje pravosuđa. A ono u Hrvatskoj ne funkcionira. Nema pravde i to svi jako dobro znamo. Jer sporo, čak i više desetljetno vođenje postupaka nije pravedno i kako god da postupci na kraju završe, ne dogodi se na kraju pravda, već velika nepravda. U ništa ne mogu biti sudbine i životi onih koje sudovi bi trebali, a ne žele zaštititi na vrijeme. A spora pravda je zapravo nepravda. Da je članstvo u Europskoj uniji dodatno učvrstilo hrvatsku predanost europskim vrijednostima demokracije, slobode i solidarnosti, potvrdila nam je u razgovoru hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Sunčana Glavak. Ma svakako da je učvršena i predanost europskim vrijednostima i demokracije i slobode i solidarnosti na više načina. Pristup pravnoj stečevini Europske unije zapravo je omogućio usklađivanje nacionalnog zakonodavstva s europskim standardima i jačajući vladavinu prava i zaštitu ljudskih prava. Ono što je jednako tako bilo bitno, to je jačanje institucionalnih kapaciteta, javne uprave, poboljšana transparentnost, odgovornost, upravljanje, dakle ključni elementi demokratskog društva. Nemojmo zaboraviti i na solidarnost i suradnju unutar Europske unije i to kroz financijsku potporu i programe koji potiču gospodarski razvoj i jednako tako infrastrukturne projekte, socijalnu koheziju. Tu moramo vidjeti kakva je solidarnost bila i gdje bi zapravo bili da nismo članovi Europske unije. Sve ove promjene ukazuju na snažnu predanost Hrvatske europskim vrijednostima i potiču daljnji napredak prema ostvarenju tih vrijednosti. Europski dom Slavonski Brod je s vremenom proširio područje djelovanja na projektima, a izvršna predsjednica Europskog doma Slavonski Brod Božica Sedlić rekla nam je što je to konkretno značilo u provedbi. S vremenom Europski dom je proširio svoja strateška polja djelovanja, surađujući s partnerima i iz javnog, poslovnog i civilnog sektora, ne samo sa područja Brodsko-posavske županije, nego i područja cijele Hrvatske pa i šire. Dakle, provodili smo projekte i aktivnosti namijenjene građanima, redovno organizirali okrugle stolove, tribine, konferencije za poduzetnike i privrednike, za različite stvari, specifične skupine, serije predavanja za koje smo smatrali da će biti relevantne lokalnoj publici, posebno predavanje za dionike odgojno-obrazovnog sustava, različite infoštandove, aktivnosti na otvorenom, i pri tome smo uvijek pokušavali voditi računa o potrebama i interesima lokalnog stanovništva i proslijediti informacije o europskim institucijama, najnovijim strategijama ili programima, politikama, vrijednostima. Predahnut ćemo kratko uz glazbu. Ostanite s nama jer u nastavku emisije razgovaramo s našim gošćama o tome koliko je financijskih sredstava iz europskih fondova Hrvatska primila u razdoblju od 2014. do 2020. godine. Antičko grima svi.
nevještu njezinih divnih boja sjaji i Hrvatska moja. U pregrštu njezinih divnih boja sjaji i Hrvatska moja. 10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Dobrodošli nazad u emisiju Radio Broda u kojoj analiziramo 10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Koliko je Hrvatska primila financijskih sredstava iz europskih fondova u razdoblju od 2014. do 2020. godine, koliko iz kohezijske politike u razdoblju do 2027. a koliko prema planu oporavka i otpornosti, govori zamjenica voditelja predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj Andrea Čović. U prvoj financijskoj omotnici, kako to zovemo, zapravo u višegodišnjem financijskom proračunu Europske unije za razdoblje 2014. do 2020. Hrvatska je primila gotovo 6 milijardi eura iz europskih sredstava. U idućem razdoblju, aktualnom razdoblju od 2021. do 2027. ukupna dodijeljena sredstva iz kohezijske politike za Hrvatsku iznosit će čak 9,2 milijarde eura. Tome svakako treba pridodati nacionalni plan oporavka i otpornosti s preko 9,3 milijarde eura, ali tu su i brojni centralizirani programi Europske unije poput Obzora, Life i slično, kojima se također financiraju brojni projekti iz Hrvatske izravno kroz tijela Europske unije, dakle kroz Europsku komisiju. O povlačenju sredstava iz europskih fondova za razdoblje od 2014. do 2020. i razdoblje od 2021. do 2027. godine hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Romana Jerković nije zadovoljna ukupnom realizacijom iskorištenja, odnosno povlačenja sredstava iz fondova Europske unije. Hrvatska je iz europskih strukturnih i investicijskih fondova iskoristila nešto više od 8 milijardi eura, odnosno 68% od ukupnih sredstava. Iako ukupna svota koja nam je na raspolaganju iznosi oko 12 milijardi eura, vrlo je vjerojatno da do kraja ove godine, kada ističe rok za njihovo korištenje, mi nećemo uspjeti povući svih preostalih 4 milijarde. I premda u posljednjih nekoliko godina vidimo jedan pozitivan trend, odnosno brže i učinkovitije povlačenje europskih sredstava, mi i dalje nemamo razloga biti pretjerano zadovoljni. U Europsku uniju smo ušli prije sada točno 10 godina, to znači da smo sustav već postavili na noge, imamo potrebne agencije, fondovi nam više nisu nešto novo. Dakle, od 2020. na ovamo smo trebali povući puno, puno više. Mogu vam dati primjer. Obzirom na to da se u Europskom parlamentu bavim zdravstvom i pomno pratim ono što se događa u Hrvatskoj po tom pitanju, žalosti me kad vidim da nakon silnog truda kojeg mi europarlamentarci uložimo u pregovore za što veće budžete u području zdravstva, imate naše ministarstvo zdravstva koje nije bilo u stanju iskoristiti 80 milijuna eura sredstava namijenjenih nabavci sofisticirane onkološke opreme. To je stvarno teško gledati. Hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Sunčana Glavak rekla nam je koliko će iznositi ukupno dodijeljena sredstva iz kohezijske politike za Hrvatsku od 2021. do 2027. i koliko smo sredstava povukli u Hrvatsku kroz projekte naspram ukupno plaćenog članstva Europske unije. Kada spominjete kohezijsku politiku, moram tada reći da na početku ovog mandata saziva Europskog parlamenta, odnosno komisije, puno zemalja se zalagalo za to da se smanje kohezijska sredstva. Upravo je premijer Plenković ovdje odigrao vrlo značajnu ulogu, jer kohezijska sredstva su ta koja zapravo su Hrvatskoj, koja je posljednja ušla u Europsku uniju, dakle prije 10 godina, i nismo ih puno koristili, bila vrlo značajna i uspjeli smo zadržati taj balans da se ne smanje sredstva za koheziju politiku. Dodijeljena Republici Hrvatskoj od 2021. do 2027. u tekućim cijenama iznose gotovo 14 milijardi eura iz višegodišnjeg financijskog proračuna. To moramo uvijek imati na umu. Dobili smo 10,5 milijardi eura, ponavljam, više iz europskih fondova nego što je uplaćeno u europski proračun. U drugoj polovici prošle godine bili smo na 126% ugovorenih sredstava, a na 73% isplaćenih.
apsorpcija europskih sredstava se povećava i to godišnje između 10 i 15%. Bili smo i na 73% prosjeka razvijenosti Europske unije, a prije 7 godina bili smo na 61%. Tako da to moramo isto tako imati i uzeti u obzir. Htjela bih samo još ovdje spomenuti razne projekte, prije svega projekt Slavonija, Baranja i Srijem, u koje je vlada uložila više od 2,5 milijarde eura i provedeno je preko 34 tisuće projekata. Tu je i projekt Sjever, koji će jednako tako na kvalitetan način obuhvatiti specifičnosti i potrebe građana i gospodarstvenika koji žive na sjeveru Hrvatske. Dakle, sve to moramo staviti u kontekst, naravno, evropskih sredstava, ali i onih nacionalnih sredstava. Uključuje li taj iznos i sredstva iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti i koji su centralizirani programi koji su omogućili da raste globalna konkurentnost Hrvatske? Sunčana Glavak kaže. Ne, taj iznos ne uključuje sredstva iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, u okviru kojeg Republika Hrvatska ima na raspolaganju 6,3 milijarde eura bespovratnih sredstava. Tu još moramo reći da imamo prostora za 4 milijarde eura zajmova koje ćemo koristiti, naravno, ako se to pokaže potrebnim. Od centraliziranih takozvanih programa u Hrvatskoj možda su najprisutniji Horizon Europe, Invest EU, instrument za povezivanje Europe, program Digitalna Europa, Erasmus+. Dakle, to su samo neki od centraliziranih programa Europske unije koji pokrivaju različite sektore i imaju naravno za cilj promicanje zajedničkih ciljeva i interesa svih država članica. Očekuju li se i dodatne investicije u infrastrukturu, inovacije i obrazovanje koje bi pomogle da raste globalna konkurentnost Hrvatske? Sunčana Glavak nastavlja. Naravno, očekuje se da će dodatne investicije u infrastrukturu, inovacije i obrazovanje pridonijeti rastu globalne konkurentnosti Hrvatske. To se već najavljuje kroz brojne projekte. Imamo pristup financijskoj podršci koja može potaknuti ulaganje u ključna područja. Primjerice, potpredsjednik Butković već je spominjao brojna ulaganja u željezničku infrastrukturu, razvoj modernih infrastrukturnih projekata, dakle te prometne veze, digitalna povezanost. Ono što i premijer stalno spominje, bitno je poboljšati i poslovno okruženje, olakšati trgovinu, investirati u inovacije i istraživanje. Dakle, ono što nam je potrebno, to je visokotehnološki sektor i povećanje produktivnosti i naravno diversifikacija gospodarstva. Ulaganje u obrazovanje podržat će stvaranje visoko kvalificirane radne snage koja nam je i ključna za postizanje konkurentske prednosti na globalnom tržištu. To je samo nešto od primjera koje će biti u fokusu. Koliko su se povećale nove prilike za poduzeća i pojedince nakon ulaska Hrvatske u eurozonu i Schengen 1. siječnja ove godine, naša je iduća tema za razgovor u emisiji povodom 10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Ostanite uz Radio Brod. Vraćamo se ubrzo nakon glazbe. Thank you.
10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Dobrodošli nazad. Hrvatska je u eurozonu i Schengen ušla 1. siječnja ove godine. Koliko su se povećale nove prilike za gospodarstvo, ali i građane, govori nam hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Romana Jerković. Otvorile su se brojne nove prilike, kako za poduzeća, tako i za pojedince. Ove promjene donose sa sobom niz prednosti i mogućnosti koje će imati pozitivan utjecaj na gospodarski rast i na slobodu kretanja. Za poduzeća ulazak u eurozonu znači stabilnost, znači lakše poslovanje. Kao dio jedinstvenog monetarnog područja, poduzeća više neće morati brinuti o fluktuacijama valuta prilikom trgovine sa drugim zemljama članicama eurozone. I to olakšava planiranje budžeta i smanjuje rizik i potiče međunarodnu trgovinu. Uz to, uvođenje eura pruža i veću transparentnost i povjerenje, čime se potiče investicije i rast poslovanja. Sloboda kretanja unutar Schengena omogućuje pojedincima da putuju bez graničnih kontrola između zemalja članica. To je jako važno. Olakšava turizam, poslovna putovanja i studiranje u drugim zemljama. Ova sloboda kretanja također olakšava trgovinu i suradnju između poduzeća u različitim zemljama. Zastupnica u Europskom parlamentu Sunčana Glavak smatra strateški važnim uspjehom za Hrvatsku ulazak u eurozonu i Schengen od 1. siječnja. Članstvo u eurozoni donijelo i prednosti kao što su eliminacija valutnih rizika, olakšano je poslovanje s drugim zemljama u eurozoni, ali i veća stabilnost i povjerenje investitora. Uvođenje eura kao službene valute zapravo omogućuje jednostavnije transakcije, olakšava trgovinu, potiče ekonomski rast. Što se tiče Schengena, to područje otvara vrata slobodnom kretanju roba, usluga bez graničnih kontrola unutar šengenskog prostora. Naravno, olakšava i putovanja, potiče turizam, trgovinu i promet i pruža osim toga veću povezanost s ostalim članicama Schengena. Kombinacija članstva u eurozoni i šengenskom području stvara povoljnije uvjete za ulaganja, trgovinu i poslovanje i nove mogućnosti za gospodarski rast i razvoj Hrvatske. Osim toga, i sami znate da smo mi bili visoko euroizirana zemlja i prije ulaska u eurozonu. Schengen i eurostrateška su postignuća koje je realizirala vlada u posljednjih 7 godina, a sigurna sam da će donijeti dugotrajne koristi. Već bilježimo porast broja turista, samo jedna mala digresija. A euro je pridonio da, moramo to spomenuti, da sve tri vodeće agencije, rating agencije, zapravo Hrvatsku vidiju na investicijskoj razini kreditnog ratinga. Što to znači za građane? Primjerice, došlo je do snižavanja kamatnih stopa. Prepolovljene su kamatne stope na stambene kredite i jednako tako potrošačke kredite. Dakle, moramo znati da se nalazimo u vremenu globalnog poremeća i opskrbnih pravaca. Članstvo u europodručju i europskom stabilizacijskom mehanizmu zapravo moramo sagledati i kao mogućnost, odnosno prednost, da budemo otporni na izazove i krize i da nismo toliko bili pod utjecajem takozvanih šokova kojima su bile izložene sve zemlje. Moramo reći da je tu i vlada se vrlo dobro pozicionirala, imali smo takozvani državni intervencionizam koji je bio potreban u tom trenutku, sjetite se subvencionirana cijena plina, naftnih derivata, cijena struje, dakle sve to zapravo olakšalo je našim građanima i gospodarstvo poslovanje i naravno svakodnevni život. Naravno da su brojni izazovi pred nama, ali Hrvatska je na to spremna. Na koji je sve način Europska unija pomogla Hrvatskoj tijekom COVID-19 pandemije? Što za Hrvatsku znači donošenje globalne zdravstvene strategije? I zašto je važno donošenje zasebne strategije očuvanja mentalnog zdravlja? Hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Romana Jerković kaže. Strategije koje se donose na europskoj razini su od velike važnosti, naravno i za Hrvatsku i za sve ostale zemlje članice, jer
daju smjernice kako se s nekim problemom nositi i kako se protiv njega boriti, ali, što je također vrlo važno, daju nam i financijska sredstva za provođenje tih istih preporuka. Kao primjer ću vam dati Europski plan za borbu protiv raka, koji je za unapređenje onkološke skrbi stavio na raspolaganje više od 4 milijarde eura. I onda po uzoru na ovaj dokument, Europska komisija je nedavno objavila i strategiju za mentalno zdravlje. To je jedan dokument koji stavlja veliki naglasak na, rekla bih, zapostavljenu problematiku, koja je vrlo važna, ozbiljna i velika, pogotovo u Hrvatskoj, gdje se o mentalnim bolestima priča u kavicama kao da je to nekakva velika sramota. Sustav je vrlo centraliziran, u sustavu nema dovoljno zaposlenih stručnjaka kod kojih građani mogu potražiti pomoć. Dakle, jedan prilično loše organiziran sustav. Ova strategija nam može pomoći da unesemo promjene i učinimo sustav puno kvalitetnijim nego što ga imamo sada. Kada govorimo o pandemiji koronavirusa, moram reći kako nam je činjenica što smo kroz to prošli kao članica EU bilo, po mom mišljenju, od ogromne pomoći. Zajednički odgovor na pandemiju, zajednička nabava medicinske opreme i lijekova u prvim mjesecima je osigurala da naši građani budu zbrinuti. Korona kriza nam je pokazala da zdravlje ne poznaje granice i da ono što se dogodi u Kini ili u Africi itekako ima utjecaja na nas u Hrvatskoj. I globalna strategija EU za zdravlje plod je zapravo takvih razmišljanja i realnih potreba. Globalna zdravstvena strategija ima veliki značaj za Hrvatsku, naglašava zastupnica u Europskom parlamentu Sunčana Glavak. Pa moramo se da vratiti malo na pandemiju COVID-19. Tu u svakom slučaju bila je značajna pomoć EU Hrvatskoj, a i ne samo Hrvatskoj. Financijska podrška putem instrumenata Next Generation EU omogućila je Hrvatskoj da se bolje nosi s krizom. Također bili smo u zajedničkoj nabavci medicinske opreme kako bi se osigurala dovoljna opskrba i zdravstvenim potrepštinama. Donošenje globalne zdravstvene strategije ima veliki značaj za Hrvatsku. To nam omogućuje zapravo stalnu koordinaciju i suradnju s drugim državama članicama u suočavanju s globalnim zdravstvenim prijetnjama. Uvođenje zasebne strategije očuvanja mentalnog zdravlja jednako tako je važno, jer prepoznaje negativne utjecaje pandemije na mentalno zdravlje ljudi i naravno osigurava prilagođene mjere podrške i brige za mentalno zdravlje građana. Moram spomenuti da su mladi koji su sudjelovali u konferenciji o budućnosti Europe upravo mentalno zdravlje stavljali visoko na ljestvicu prioriteta, jer mladi su posebno tome bili izloženi tijekom pandemije COVID-19. Na koji način je Europska unija utjecala na ostvarivanje bezviznog režima, doznajte u nastavku emisije nakon glazbenog predaha. Se trudim, uz koje znam tko sam zapravo ja. Imam čarobnu oazu sred pustinje u kojoj vrlo nikad ne presušuje, al broj sunčanih dana premašuje prosjek. Jedan mali krug nama dovoljno velik, samo naš svijet, naš privatni svemir, sa zvježde smo kad se spojimo. Sasvim mali krug i glebovini lug, dovoljan da ušutka tišinu, šareno smo obojani svijet.
velikih ljudi s kojima sanjam, za koje se trudim, uz koje znam tko sam zapravo ja. 10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Analiziramo 10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Dobrodošli nazad u emisiju. Na koji način je Europska unija utjecala na ostvarivanje bezviznog režima za hrvatske građane prilikom ulaska u Ameriku? Zastupnica u Europskom parlamentu Sunčana Glavak pojašnjava. Zapravo rekla bih da je ovo bio prije svega veliki politički uspjeh i ispunjenje obećanja koje smo dali na početku mandata prije svega premijera Andreja Plenkovića, i to je bila jedna nova stranica u odnosima jačanja našeg partnerstva i stvaranja preduvjeta za veću gospodarsku suradnju i ulaganje između Hrvatske i Sjedinjenih Američkih Država. Moramo znati da je Hrvatska ušla u program izuzeća viza i to je sveobuhvatno partnerstvo Sjedinjenih Država i zemalja sudionica programa koji omogućuje putovanje u SAD poslovne ili turističke svrhe, a pritom se štiti i nacionalna sigurnost. Moramo tu podsjetiti da uz Njemačku, Veliku Britaniju i Švicarsku Hrvatska je i četvrta zemlja koja ulazi u takozvani Global Entry program. Naravno da razvijamo kao članica Europske unije snažne diplomatske odnose sa svim drugim zemljama kroz snažne diplomatske kontakte, a Europska unija i naravno njezine članice mogu poduzimati korake kako bi se sve to poboljšalo. Ovo je veliko priznanje bilo za Hrvatsku. Naravno, ukidanje viza za hrvatske državljane nije došlo preko noći, na tome se naporno radilo mnogo godina. To se odnosi i na uključivanje, povezanje baze podataka i suradnju sa Ministarstvom domovinske sigurnosti, borba protiv organiziranog kriminala, borbu protiv terorizma. Naravno da se sve to događalo i u vrijeme pandemije, tako da morali smo intenzivirati naše napore, ali eto, sve institucije koje su u tom lancu sudjelovale odradile su sjajan posao i Hrvatska, eto tako, je među ove 4 zemlje koja ima snažno partnerstvo sa Sjedinjenim Američkim Državama. Europska unija je pospješila postojeće reforme u Republici Hrvatskoj, kao na primjer digitalizaciju javne uprave, procese legalizacije. Hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Romana Jerković izdvojila je digitalizaciju kao strateško važno pitanje. Mislim da je digitalizacija javne uprave jedno od strateških razvojnih područja, ali mi i dalje nedovoljno koristimo sve financijske mogućnosti koje nam Europska unija pruža za njeno unapređivanje. Brojne vlade su pompozno najavljivale digitalizaciju javne uprave, no efekti tih reformi su nam svima jako dobro poznati. Mislim kako je krajnje vrijeme da puno ozbiljnije pristupimo unapređivanju postojeće i izgradnji nove digitalne infrastrukture, kako bi građanima i gospodarstvu omogućili lakši pristup informacijama, brže obavljanje administrativnih postupaka i veću transparentnost u radu javnih institucija. Država kao pravi servis građanima i gospodarstvu, to je cilj kojemu bismo trebali težiti. Ja upravo na razini Europske unije ispred Europskog parlamenta radim na razvoju jedne od takvih važnih infrastruktura koja će označiti značajnu promjenu u načinu na kojemu građani pristupaju uslugama javnog i privatnog sektora i kako s njima komuniciraju. Radi se o zakonu o europskom digitalnom identitetu. Njime se zapravo želi učiniti jedan veliki iskorak u poboljšanju kvalitete javnih usluga i komunikacije građana sa javnim sektorom te pružiti veću podršku firmama koje posluju izvan granica Hrvatske. Vjerujem kako dosljednom primjenom tog zakona nakon usvajanja možemo značajno doprinijeti digitalizaciji javne uprave
kako u Hrvatskoj, tako i u ostatku Europe. Koji su sve bili izvori sredstava za projekte, prisjeća se izvršna predsjednica Europskog doma Slavonski Brod, Božica Sedlić. Pojavili su se brojni programi, brojni fondovi, Europska komisija, Vijeće Europe, Europski parlament, naše ministarstvo, svi su davali određena sredstva, naravno putem natječaja, za interesantne projekte. Mi smo rado odabirali današnji Erasmus, nekad se nekako drugačije zvao, i Europa za građane, današnji CER program, i unutar njega smo čak osnovali nekoliko mreža međunarodnih koji dan danas vrlo kvalitetno funkcioniraju. Surađivali smo sa brojnim partnerima. Ja mislim da nema zemlje u Europi u kojoj nemamo partnersku organizaciju. Na primjer, imali smo krasan jedan projekt Active Telling, Active Learning sa Jutnetom iz Italije. Zatim mi smo bili nositelji Homo Europeanusa, poznatog jednog projekta, gdje smo pokušali promovirati da je vrlo važno nešto znati, da ne bi bio podložan kojekakvom dezinformiranju i krivom informiranju, neobjektivnom informiranju, da te stupanj obrazovanja ipak može zaštititi od neobjektivnog informiranja i omogućiti ti da kvalitetno probireš, pa onda na osnovu toga i odlučuješ. Zatim, pred same izbore europske provodili smo projekt Clicking with Waters, želeći pomoći na što veća izlaznost hrvatskih građana na europske izbore. Potom smo sa Slovencima radili na jednom krasnom projektu gdje smo također poticali građane da sudjeluju u većoj izlaznosti na izbore, na boljoj informiranosti i da se ne daje tako lako izazovima populističkih stranaka. To je projekt koji se dakle nosio sa euroskepticizmom i koji je smatrao da se aktivnim sudjelovanjem razina euroskepticizma u Europi može značajno sniziti. Koja su prava hrvatskih građana osnažena pristupanjem Hrvatske Europskoj uniji, doznajemo nakon glazbenog predaha. Ostanite s nama. Thank you.
10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Dobrodošli nazad. Koja su prava hrvatskih građana osnažena pristupanjem Hrvatske Europskoj uniji, pojašnjava nam Andreja Čović, zamjenica voditelja predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj. Riječ je o pravu na slobodno kretanje i prebivanje u Europskoj uniji, kao i o pravu na nediskriminaciju na temelju nacionalne pripadnosti, zatim o pravu glasa i kandidiranja na europskim izborima, o pravu podnošenja peticija Europskoj komisiji, pravu žalbi europskom pravobranitelju, pravu na konzularnu zaštitu za građane Europske unije ma gdje se zatekli u svijetu, zatim pravo predlaganja novih europskih zakona. Tu je svakako i pristup socijalnom osiguranju u drugim državama članicama Europske unije, kao i zdravstvena skrb u drugim državama članicama. Isto tako za naše građane koji su mlađi, koji razmišljaju o studiju u inozemstvu, on je moguć u drugim državama članicama po istim uvjetima kao i za građane tih drugih država članica Europske unije. Tu je zatim kupovina posredstvom interneta, prava putnika, pa onda brojna prava koja proizlaze iz pitanja vezanih za zaštitu identiteta online i offline. Dakle, doista široka paleta onoga što nam je zbog toga što smo građanke i građani Europske unije dostupno. Europska unija donijela je brojne benefite građanima Hrvatske, govori nam hrvatska zastupnica u Europskom parlamentu Romana Jerković. Mislim da je pristupanje Hrvatske Europskoj uniji donijelo brojne benefite građanima Hrvatske. Sada imamo daleko veću slobodu kretanja ljudi, roba i usluga nego prije. Ojačana su prava vezana uz zaštitu potrošača. Imamo daleko veći broj studenata koji studiraju izvan Hrvatske. A na taj način se motivira i hrvatske visokoobrazovne institucije da se i moderniziraju i prilagođavaju novim trendovima i tržišnim okolnostima, a onda tako podižu i konkurentnost Hrvatske. Osnažena je suradnja hrvatskih znanstvenika i istraživača s europskim i svjetskim kolegama. Ojačane su institucije za borbu protiv korupcije, organiziranog kriminala, djelovanjem europskih tužitelja. Europska unija promiče brojne vrijednosti i one se nužno preljevaju i na Hrvatsku. Neke manje, neke više i rekla bih uprkos svim otporima vladajućih. Uskoro će europski parlamentarni izbori. Jesu li hrvatski građani dovoljno upućeni koliko je važno glasati i komu dati svoj glas? Zastupnica u Europskom parlamentu Sunčana Glavak kaže: postoji široka dostupnost informacija o izborima, uključujući programe, platforme, prostor za poboljšanje, naravno postoji u educiranju građana o važnosti njihovog glasa i utjecaju na europske politike. U posljednjim razgovorima, pa evo i tijekom nedavnog posjeta predsjednice Europskog parlamenta Roberte Metsole Hrvatskoj upravo u povodu naše 10. obljetnice članstva, razgovori s mladim ljudima su zapravo jako dobar feedback kako oni osjećaju Europsku uniju i koliko su zapravo zainteresirani za participaciju upravo u ovom njihovom demokratskom pravu da budu birani i naravno da biraju. Rekla bih da nam dosta dobar indikator je posljednje istraživanje koje se odnosi na to koliko će participirati u ovom demokratskom mišljenju i oblikovanju europskih politika kroz participaciju u izborima i mislim da su nam pokazatelji puno bolji, barem statistički, i da naši građani pitani bili izašli na izbore za Europski parlament da su sutra, oni se preko 60% izjašnjavaju da bi. Tako da bih bila puno optimističnija nego na posljednjim izborima koji su bili, da će zapravo više građana izaći na izbore. Ono što stavljaju zapravo u fokus, a vjerojatno će se to na neki način onda protezati kroz kampanju, jesu reforme koje bi trebale biti, takav je pokazatelj, na razini Europske unije, u javnom zdravstvu, u zelenoj tranziciji, u obrazovanju, zapošljavanju i radnim uvjetima. Tako da ja sam sigurna da će puno više građana, barem ovo kako mi vidimo, izaći na europske izbore. Jer zapravo
ključno je promicati i političku svijest i aktivno sudjelovanje građana kako bi se osiguralo da donose informirane odluke na izborima. Naravno da to trebamo sagledati i u kontekstu političke stabilnosti koju u proteklih 7 godina pruža zapravo vlada premijera Plenkovića i sigurna sam da će građani vrlo dobro odvagnuti tko prodaje praznu priču, tko širi populizam, a na koga zapravo se mogu osloniti u kriznim situacijama kakve smo prolazili proteklih godina. Kada to stavimo u kontekst našeg 10-godišnjeg članstva, ja bih rekla da je Hrvatska uspješna priča, no naša priča tek počinje. I na nama je kako ćemo je oblikovati i zato pozivam sve građane da iziđu iduće godine na europske izbore i da daju podršku europskim strankama, strankama koje znaju na kakav, na koji način i na siguran način voditi uspješnu hrvatsku priču. O zainteresiranosti građana za europske izbore za parlament komentar nam je dala i zastupnica Romana Jerković. Dosadašnja izlaznost na europske izbore ukazuje na popriličnu nezainteresiranost i nerazumijevanje važnosti legitimiteta Europskog parlamenta. Evo, ako pogledamo izlaznost u zadnja tri ciklusa, 2013. 20,8%, 2014. 25%, 2019. 29,8%. Dakle, vidimo jedan trend rasta, ali opet možemo lako zaključiti da za veliku većinu građana Brisel je nešto što je jako daleko od njih i gdje nema ničeg posebnog za njih. A s druge strane, rekla bih da se polako stvari i mijenjaju. I da ljudi polako uviđaju da Europska unija svojim pristupom i svojim zakonima novce može pozitivno utjecati na nacionalne probleme. Biće interesantno vidjeti što će dominirati kao važne teme u kampanji. Konferencija budućnosti Europe je pokazala da ljude zanima gospodarstvo, klimatske promjene i socijalna pravda. Mlade pak zanimaju jako zelene politike, digitalna transformacija i mentalno zdravlje. Nekako mi se čini da su hrvatski građani još uvijek koncentrirani na domaće institucije poput Sabora, vlade, predsjednika. Ništa ili jako malo znaju o čemu se sve i na koji način odlučuje u institucijama na nivou Europske unije. A za to i na informiranost smo svi pomalo krivi, rekla bih. Zašto je ključno povezivanje? Saznajte u nastavku emisije nakon glazbenog predaha. Zemlja pamti sva naša leđa zgrbljena i molitve naših kraljeva. Jedan narod, jedna zemlja, jedan put, isti korak, ista nada, isti trud. Snaga je u svima, sjaj i pobjeda.
isti korak, ista nada, isti trud. Snaga je u svima, čeka vjekovima. Deset godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Povezivanje je ključno čak i izvan Europske unije. Govori nam iz vlastitog iskustva izvršna predsjednica Europskog doma Slavonski Brod, Božica Sedlić. Mi smo povezali lokalne regionalne organizacije sa organizacijama iz Južne Amerike, Afrike, Azije i Europe. I mislimo da smo na takav način im omogućili razmjenu primjera dobrih praksi, pokretanja socijalnih inovacija i poduzetničkih ideja, što je jako važno danas, jer u konačnosti takve ideje, realizirane ideje, rješavaju problem nezaposlenosti mladih i socijalne isključenosti. Svakako da olakšavaju pronalaženje odgovora na složene društvene izazove u zajednicama u kojima mladi žive i djeluju. Svi ovi projekti koje smo provodili u suradnji sa drugima su prilika za promoviranje europskih institucija i programa koji potiču ovakve oblike suradnje i izvan Europe. Tako da moramo spomenuti svoje međunarodne projekte kao što je SILK koji smo radili sa organizacijama iz Vijetnama, iz Tajlanda, iz Japana, Perua, Indonezije ili Young Social Innovators koji smo također, s kojim smo također jačali kapacitete organizacija u području socijalnog poduzetništva. U pitanju su bile organizacije iz Indonezije, iz Kenije, Zimbabvea, Poljske, Tajlanda, Tanzanije. Htjeli smo ovim projektom rad tih organizacija učiniti još učinkovitije. Ugrožene skupine su u prizmi projekata Europskog doma Slavonski Brod. Mnoge kategorije stanovništva su ugrožene, posebno mladi, a i stariji. Mnogo je izazova koji stoje pred njima, od nezaposlenosti, od nedovoljne i neadekvatne uključenosti u društvo, izloženosti raznim oblicima pandemije, izloženosti narušavanja mentalnog zdravlja, krivog informiranja. Na svim tim izazovima pokušavamo raditi na takav način da dovodimo u lokalnu sredinu eksperte, stručnjake, osobe koje su zainteresirane sva znanja podijeliti s našim sugrađanima. Posebice smo zainteresirani pomoći mladima da nađu načina izgraditi svoje karijere na što adekvatniji način, ne samo uz pomoć obrazovnih institucija koje pohađaju, nego i svojim osobnim sudjelovanjem u izgradnji karijernog puta. Na takav način sigurno ćemo podržavati inicijativu Europskog parlamenta na promociji garancije za mlade za razdoblje od 21. do 27. jer su uistinu povećana sredstva za jačanje ovoga programa.
u svim europskim zemljama, u svim svjetskim zemljama došle u istinu do pogoršanja statusa mladih na tržištu rada i treba poraditi na tome da stječu ona znanja i one vještine koje će biti atraktivne i zbog kojih će oni, kad ih steknu ili budu na putu njihova stjecanja, oni biti poželjniji i na unutrašnjem i na vanjskom tržištu rada. Kada govorimo o Europskom domu Slavonski Brod, koji već 25 godina djeluje u Slavonskom Brodu, onda svakako treba spomenuti i Europe Direct Slavonski Brod. Od 2013. pri Europskom domu djeluje Europe Direct, jedan informacijski centar koji pokušava aktivno i kontinuirano surađivati s građanima kako bi im prenao taj jedan osjećaj suodgovornosti za izgradnju europskog projekta. Svi smo mi podjednako odgovorni kakva će budućnost biti naša u budućoj Europi. Onda Europe Direct se tijekom ovih dosadašnjih godina bavio organiziranjem aktivnosti informiranja i uključivanja građana da sudjeluju u demokratskim procesima, da donose utemeljene odluke o budućnosti Europe. Europe Direct upoznaje građane koje mogu koristi očekivati od Europske unije, a isto tako europske institucije informira koje su njihove potrebe, što je ono što tišti naše građane u svakom državnom životu i na koji način putem formata parlamentarne demokracije kako ih riješiti. Na kraju današnje emisije zahvaljujemo na odgovorima i sudjelovanju našim današnjim sugovornicama, hrvatskim zastupnicama u Europskom parlamentu Sunčani Glavak i Romani Jerković, zamjenici voditelja predstavništva Europske komisije u Hrvatskoj Andreji Čović i ispred Europskog doma Slavonski Brod izvršnoj predsjednici Božici Sedlić. Hvala što ste slušali ovu posebnu emisiju Radio Broda povodom 10. godišnjice pristupanja Hrvatske u Europsku uniju i lijep pozdrav. 10 godina članstva Hrvatske u Europskoj uniji.